I dobro, svima dobrodošli u novi video koji snima ja Veseli dječak. Zadnji put kad sam snimao video je bio prošli petak, zato danas idemo jedan novi video. Ali prije svega, ako niste pogledali ostale videa, ovaj se ovaj video kod sad se svidi, ostavite like, komentar, podijelite ga i pretplatite se na kanal, da što prije dođemo do 200 pretplatnika i ako imate neku ideju šta bi mogli dođe snimati, slobodno napišite. Današnja tema videa su neke životinje. U pitanju su mačke, kao što vidite. Znači, mačke su vrlo popularne životinje i česti kućni ljubimci. A česti su pa i općenito, kao mačke, jeli. Česti su u serijima, crtićima, tipa Azel koji je na slici, Garfield, Tom iz Tom i Jerrya, tako dalje, a ima ih i u knjigama, normalno, ovo je Gospa Noiz iz Harry Pottera, čiji je vlasnik pazi kutija Gus Filč, koji čita knjigu, zna o čemu pričamo, ovo je iz četvrtog filma kad plešu. A danas idemo sad na video, taran, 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 taran. Top 5 mitovi o mačkama koje danas razotkrivamo. Do njih te ste u sada vjerovali, ali od sada čisto sumnjam. Pa da krenemo. Prva stvar, crna mačka. Sigurno svi znate za crne mačke. Normalno. Mačke su općenito, ima ih jako puno boja. Često se vjerovalo da su i magične stvorenja, možda se zato su mi njuhe i potrebno toliko. A crne mačke, ima, zapravo za njih se vežu različita vjerovanja. Neki misle da donose nesreću. To je u mnogih zemalja na svijetu, čak i u Srbiji. Pa se neki jednostavno vraćaju 10 koraka unatrag i idu drugim putem. To su vjerojatno možda neko od vas, od kojih gledatelja, vjeruje u to da crne mačke donose nesreću, ali to nije istina. Istina je zapravo da crne mačke naprosto imaju više alergena, pa ljudi skloni alergijama bi trebali možda izabrati svjetlije mačke i crne mačke nikako ne donose nesreću. Idemo dalje. Devet života, ovo slabo se vidi. Devet života, možda neki vjeruju da mačke imaju devet života. To je zapravo rašireno vjerovanje, to se čak vjerovalo i za vještice. To je inače film, postaje film, kad se taj lik pretvori u mačku nakon nesreća. Inače, to vjerovanje da mačka ima devet života potječe iz egipatske kulture i religije, jer se su Egipćani vjerovali da bog Ra posjećuje podzemni svijet u mačjem obliku. Kao što sam malo prije rekao, smatralo se da je recimo zbog toga mačka magična vrsta, ali zapravo čini se da i nije. Devet života vidio mačku kako se penje, odvažno. Aha, mačka se uredno čeka na noge, to je čak bila jedna knjiga od Šime Stojića. Ovo je treći mit koji danas se razotkrijemo. To nije baš potpuno istina, makar mačke su osposobljene za penjanje na recimo prljaviću, pa imaju veliku sklonost preživljavanja i fleksibilnu kičmu, ali opet, ako mace ne paze, mogu si ozlijediti članke, vilice, to je čeljust, pa i vratni dio, a naravno uvijek je nažalost moguća i smrt, tako da ne znam, ne bi baš savjetovao ovu mačku da se ovuda penje. Mačka i voda. Svi ste čuli za vodu, valjda jeste. Malo šala. Naravno, voda je jako zdrava i zanimljiva, ali ali je li baš toliko zanimljiva kao za nas za mačke? Pa možda i ne, jer se smatra da mačke ne vole vodu. To je općenito prihvaćena činjenica. No je li baš tako? Većina mačaka, tj. Neke ne vole kupanje, ali zapravo neke su i fascinirane kupanjem. Da, neke mačke vole vodu, to pokazuju kao što je ova, tako da pljuže šapice prema mlazu ili prema zlatnoj špini, ovisi. Mačići mladi jako vole kupanje, što ipak prilazi s godinama, a zanimljivo je da jedna turska rasa mačaka se zove plivajuća mačka, zato je naprosto obožavaju vodu i vlagu. Čudno, ali je tako. Voda. Mace i noć. Noć. Mračno je. I mačke to vole ili ne? Možda i vole.
A kako li video me jako? Jako dobro. Sigurno ćete reći, je tako. A to je istina, on je dobio video u tami, je napravo one tebe u šest puta manje svjetla nego ljudi, onda bi pozio neki oblik. Ali ono što je važno, da mačke ne vide u potpuno mraku. Znači oči im svjetle i dobro vide, ali ipak ne vide potpuno. Oni imaju naprosto nekakav uređaj, ili kako bi to već nazvali, neki organ, stanicu, za jaču svjetlost u stražnjem dijelu oka. I onda taj sloj tkiva reflektira tu svjetlost, pa se to događa kao zrcalo, ona koristi, znači unazad. Ona koristi najmanju svjetlost. Ta stanica se zove tapetum lucidum, što u prevodu s latinskog znači sjajna tapeta. Ljudi manje vide, mačka vidi mnogo toga u tami, to jest u polutami, ne u potpunoj, kao što smo rekli, mačke ne vide u potpunom mraku. Tada često koristi zvuk, miris i osjetljivost bekova. Pa, kako vam su se svidjeli ovi mitovi? Koja vam je činjenica, to jest mit koji smo danas razotkrili u ovih 6 i nešto minuta? Koja vam je činjenica bila, to jest mit najzanimljiviji? Pišite u komentare koja vam je činjenica bila najzanimljivija. I u koje ste mi treba vjerovali, ako imate neki prijedlog za sljedeći video. Do tada, vidimo se uskoro, bok!